kroz molitvu, kroz vjeru možete ojačati svoj brak i zajedno graditi temelje vašega budućeg zajedničkog života. Zajedništvo. To je ključni element uspješnog braka. To nije samo fizička prisutnost jedno drugom, već i podrška, emocionalna podrška, razumijevanje, da biste mogli zajednički postići svoje ciljeve koje ste se zacrtali. Neka vaša ljubav bude izvor inspiracije jednom drugome, da budete tako najbolja verzija sebe. Dobrota i vjernost, to su još dvije vrline koje su od značaja velikoga za trajnu i sretnu vezu. Budite strpljivi jedno s drugim. Budite dobri jedno drugome. Pomažite si kad god je potrebno. Budite pažljivi. Ja, Marko, uzimam tebe, Patricija, za svoju suprugu i obećavam ti vjernost u dobru i zlu, u zdravlju i bolesti i da ću te ljubiti i poštovati u sve dane života svoga. Marko, primi ovaj prsten u znak moje ljubavi i vjernosti u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Patricija, primi ovaj prsten u znak moje ljubavi i moje vjernosti u ime Oca i Sina i Duha Svetoga.